Živi u trenutku. Ne zamaraj se prošlošću ili budućnošću. Fokusiraj se na sadašnjost, jer je jedino ona u tvojoj kontroli. Prihvati stvari koje ne možeš promijeniti. Usredotoči se na ono što možeš promijeniti i prihvati ono što je izvan tvoje kontrole. Budi zahvalan. Zahvalnost te podsjeća na ono što već imaš i smanjuje želju za nepotrebnim. Usudi se suočiti s problemima. Bježeći od problema, oni ne nestaju. Suoči se s njima hrabro i s jasnim umom. Razvijaj svoju mudrost. Pravi stoik neprestano uči i promišlja. Mudrost dolazi kroz iskustvo i razmišljanje. Djeluj u skladu s vrijednostima. Ostani vjeran svojim moralnim vrijednostima i ne dopusti da te vanjski utjecaji odvedu s puta. Ne zamaraj se mišljenjem drugih. Tvoja sreća ne ovisi o tuđem mišljenju, već o tome što misliš o sebi. Prepoznaj prolaznost svega. Sve što dođe proći će. Priznaj prolaznost kako bi bolje cijenio sadašnji trenutak. Pronađi mir u sebi. Pravi mir ne dolazi iz vanjskih stvari, nego se nalazi u tebi. Ostani smiren u teškim trenucima. Teške situacije testiraju naš karakter. Održi unutarnji mir i ravnotežu. Ne reagiraj impulzivno. Prije nego reagiraš, zastani, promisli i djeluj mudro. Prepoznaj svoje slabosti. Samo kroz priznavanje svojih slabosti možeš raditi na njihovom prevladavanju. Prakticiraj umjerenost. Previše ili premalo bilo čega može biti štetno. Teži balansu u svemu. Usredotoči se na proces, a ne na ishod. Daj sve od sebe u onome što radiš i pusti ishod da bude onakav kakav treba biti. Razvijaj suosjećanje. Razumijevanje drugih i suosjećanje čine život lakšim i ispunjenijim.